Dobar dan svima, dobro mi došli u novi podcast. E, voljela bi da ste sa mnom bili dok su kamere bile ugašene. Voljela bi da ste imali priliku prisluškivati naše telefonske razgovore. E, zapravo jer ono što sam imala prilike čuti, nadam se da ćete barem dijelić toga danas e, doživjeti. E, ona je navikla na protokol, na formalnost. Dobila sam svoje lekcije čim je ušla danas a, u studio, a mi smo u podcastu danas u oblacima izvan svake formalnosti tako da je i vama ovo danas jedan izlazak iz one komfora ali sam ja sretna da vas imamo priliku vidjeti čuti da vas publika koja sluša i gleda oblake danas ima priliku doživjeti na ovaj naš način gospođa milada priora dobar vam dan dobro došli dan. hvala vam lijepo na uvodu ovaj, i meni je to jedna posebna prilika Došla sam s kišom koju sam doživjela, a da ću biti u oblacima nisam nikad mislila jer nikad nisam bila u oblacima, uvijek sam bila jako na zemlji. Jeste <laughs> Tako i tega. sam si rekla, eto, ja ću biti u oblacima. Ali moram reći I da evo me. prije nego ste došli, vi ste sve pregledali podcaste, vi Zata, znate što... Da, pripremila se. Kako, mogu još nešto reći, pitali ste me, Ana, trebam li donijeti ja svoje šlapice ili imat, imate za mene pripremljene? Je da. Pa naravno. To je, to je sasvim normalno pitanje. Za bilo koju situaciju u kojoj još niste bili, morate se pripremiti. Pa, tako, A pripremit se pitanjem. Ko pita ne skita. <laughs> tako to je. je. To. Milada, jedna vaša rečenica mi je ostala vrezana u sjećanje. Rekli ste, trebate biti potrebiti. Trebaju vas, odnosno moraju vas trebati. Malo prije ste mi rekli od 2004. ste službeno u mirovini. Je. Ja uopće nemam osjećaj da ste mi u mirovini, ali ni najmanje. <laughs> niti, ja, niti ja i nisam u mirovini, nisu mi dali da jednostavno uživam. Malo može biti onih prvih pol godine, pa i kavica, i gimnastikica, i šrendovica. I joga. I joga i svašta mislim je to bilo što mi nije bilo dostupno ranije. Ali ovaj, kratko je trajalo jer na koncu su me onda, trebala sam, ali je to jedno zadovoljstvo veliko. Znate, kad, kad već više ne trebate, onda je to... Onda se zapravo treba naći područje gdje će to opet biti potrebno. Mm -hmm. Vi ste i potrebni. <laughs> jako često vas zovu. Pa znam ih samo kad smo se dogovarale sada uh, za intervju, imate toliko... Uh, uh, na toliko ste strana angažirani, konstantno vas zovu, pa trebate komentirati, pa trebate educirati. Uh, rekli ste mi, Ana, mi moramo ovo sad riješiti, odraditi jer ja ne znam kad ćemo uh, nestignuti. Pa je, dolazi advent i u tom advent mjesecu sve, sve to već ludo i to je sve jedno na drugom. Svi i sva događanja, izložbe, predavanja, kod mene eventih nema. To je meni nešto najgore što može biti kad netko upotrebljava event. Sve su to događaji za koje mi u Hrvatskom imamo jako lijepa imena. Dakle, toga ima u izobilju u, u, u ovome u mjesecu kad počinje event i sad još da bi, kad počinje advent mm -hmm. i sad bi nam još samo trebali vi <laughs> i oblaci. <laughs> leža. I oblaci ne bi se jedno s drugim, <laughs> I onako ćemo svi biti u shopping oblacima <laughs> i pripremama, tako da je dosta oblaka. A sad kad smo kod 12. Dmijeti. mjeseca i svih tih prijema događaja, stvarno jako često vas brojni vole vidjeti. Ovako u svom društvu, ali i sa so strane. Da onako date neki svoj, sad ću opet ja iskoristiti riječ input engleski, da date svoj uh... poticaj. poticaj tako je. <laughs> A što je ono gdje vi volite za svoj gušt biti? Pa opet, pa ne znam vam reći, sve mi je gušt zapravo. Čim, čim pristanem na jedan poziv, u njemu mora biti gušt. Mm -hmm. inače bi našla neki izgovor da ne pristanem doći ili da ne pristanem biti volim otići na koncerte volim otići u kazalište volim otići na izložbu nažalost sve manje imam vremena otići sa prijateljicama na kavu jer mi razgrabe vrijeme a osim toga pokušavam ipak na neki način biti potrebna i kao baka mm -hmm. i ne moram to ali naprosto mi je to ovaj, normalno da ako smo u istoj kući gdje ja živim sa sinom i njegovom obitelji. On, ja dole, oni gore. Ovaj, jer sam bila ja najprvo gore pa su oni trebali biti dole, a onda opet svemu što pristupaš moraš razumno pristupati. Mm -hmm. Ideš s godinama i meni je sasvim sigurno povoljnije da sam u visokom prizemlju gdje imam četiri stepenice do vrta, mm -hmm. nego da sam gore cijeli krak i još te četiri stepenice jer naravno da te izdaju i, i koljena i teško hodaš i sve ovak mi je lagano samo istrčati van ko ptičica. I onda mi je to logično da ja recimo sama sebi ću kuhati. Pa skuham i za njih. I onda do te mjere da serviram stol, uh -huh. a kroz to učim i moje unučice kak servirati stol. Uh -huh. I oni kad dođu u kupaonu, peru ruke, sjedaju za stol. Nego da sad ja sebe rastežem, čitam knjigu dole, ima mjesta i za knjigu ali je to jedno veliko olakšanje da oni dođu ručaju i da smo svi za stolom dakle ja sam na neki način uspjela napraviti ono što je jako bitno da se obitelj okuplja za stolom Pretežno je to moguće samo nedjeljom kad nitko ne radi i kad djeca nemaju škole. A evo, kod nas je to obično onda u pola pet, pet, kad smo onda svi za stolom i, i to je lijep. To je jedan jako lijep osjećaj. I uspijevate to gotovo svaki dan? Pa gotovo svaki dan. Evo, već sinoć je bio razgovor da ću biti kod vas danas u emisiji, Aha. pa ja reko rekao šta ćemo se ručkom, <laughs> I onda je ona zamislila da... Ja sam rekla, samo mi toliko olakšajte da, da poželite što želite, jer to mi je onda pol posla obavljeno, nego da sad još ja moram razmišljati. <laughs> Ali, Milada, recite mi kako uh, sve to ste uspjeli dovesti do toga da je tako danas, da ste uspjeli očuvati taj dio tradicionalni, odgojili svoju djecu. Imate šestero unučadi, sto posto prisutna ste baka. Jesam, jedino mi je žao što nisam toliko prisutna kod kćeri jer je ona u gradu. Ona u gradu stanuje. I ovaj, ja sam rekao, vi možete svaki dan doći, nema uopće problema. Ja ovaj, I onda koji put se ona zna ljutiti, onda sam ka zaboravila si kad si rodila. Naime, meni je bio poriv otići u mirovinu kad dobijem unučat. Mm -hmm. E sad kad se moj, u, moja unuka prva rodila, nije za to bila još prilika, jer moj sin niti je završio fakultet, niti se oženio, niti se zaposlio. E ne možeš otići u mirovinu. Moraš najprvo obskrbiti dijete, mm -hmm. dat mu Papir u ruke, kruhu u ruke, mora započeti život da može on osnovati i svoju obitelj. Mm -hmm. I kad se to desilo, onda su već meni bila razmišljena otići i tako sam ja onda otišla. I kad se rodio, ovaj, uh, tad sam mogla zapravo, već to je bilo drugo dijete od moje kćeri, tad sam ja fino u 9 sati ujutro išla k njoj, a u 10.15. na večer s onim autobusom sam išla doma. Ja to njoj sad spominjem. To si zaboravila, rekao. Aha, te. Jer kao stano oni nešto imaju korist od tebe. A ne i mi, ja rekao. Ali ne ja, samo. Ali uvijek sam u životu, znate. Aha. Jako ovaj, pazila da svi dobe isto. Svi isto. Nema razlika. Da ne budu jedan na drugoga ljubomorni. Aha, ovaj je dobio više, ovaj je dobio veću jagodu. Ako bi kupila jagode, oprala. I svakom raspodijelila jednake veličine jagoda djelice Nema uzimati, kod mene nema uzimati ko kak hoće. Ja dijelim hranu. Ako neko želi, onda molim još. Znate. Mm -hmm. Ali takvi ste bili i u poslu. Hm? Pa, u sveme. Takav si, kakav si. I privatno i, i, i na poslu. Ja sam živila svoj posao. Sve što radim, živim. I to je jedino ispravno i to jedino može rezultirati uh, dobro odrađenim danom, mjesecom, stažom. Sve drugo je improvizacija. Ali vi ste bili sjena koja je pokretala, zahvaljujući koje su stvari funkcionirale na najviše mogućem nivou. Pa kako ja je to... biti u toj ulozi, Milada? Ovako ću vam ja nešto reći. Ja to uspoređujem. Ja sam arhitekt po struci, to ste sami mm -hmm. iz, izučili. I kako arhitekt projektira kuće, tako mi projektiramo događaje. Mm -hmm. Znači, isti je pristup kad nešto projektiraš, moraš ući u srž onoga što ćeš. Ako projektiraš pivovaru, ti moraš ući u tehnologiju izrade tog piva od, od nasada do, do konačnog proizvoda. Tako i ovo. I ako na takav se način pristupa da sve unaprijed zapravo sagledaš šta treba, kako treba, da se napravi kostur, onda se lako nabacuje na to ovaj, ono što se treba u određenom programu nabaciti. Što je s emocijama? U tim situacijama. Pa emocije treba kontrolirati. Mm -hmm. Emocije treba kontrolirati jer tu, tu ne mogu ja ovaj, biti pristranija na nešto. Mm -hmm. to, to to se ne smije desiti. U protokolom jednako sretmana u istom rangu. To je osnovno pravilo. Tako da za emocije, emocije su mi zapravo dobro odrađen posao. I uvijek bi napravili, jako je važno napraviti račambu po tome. Jer ako se nema programa da se nešto nije desilo a da to zapravo nismo predvidjeli da se ne desi, mm -hmm. ni želili. A da nam se to ponovo ne bi desilo, mi moramo napraviti rašljambu sa naglaskom na negativno. Mm -hmm. Ali nećemo početi sa negativno. Mm -hmm. Nego ćemo najpropočeti pohvaliti da je se bilo dobro, uspješno, zahtjevno i to, ali evo da se desilo to i to, jer nam se onda to neće ponoviti. Veliki ste autoritet, bili i ostali. Kako se postaje autoritet, Milana? Pa ja ne znam da li sam bila autoritet, ako vi držite da je to yes. tako. Onda hvala vam lijepo. Držat ću to kao komplimentom, ne možda baš kao istinom. Znanje je bitno. Znanje, sigurnost i ispravnost provođenja nečega. Mm -hmm. Nema ja tebi, ti meni. Znate. Ako, meni su znali reći da sam stroga, ali predsjednik Mesić znao reći, ali pravedna. Sa svima isto. Nema, nema popusta. Ja, to, taj posao nije a la carte posao, mm -hmm. profesionalna ako vas to mislim da ima To je onako kako treba biti, a ne kako je zaželio moj šef. Dakle, ima situacija kad se od vas traži da nešto napravite. Ali onda je umjeće to napraviti tako da se to maksimalno uklopi u pravila struke. Mm -hmm. I da to eventualno, to što je tako, ajmo reći, naloženo znadete samo vi, a ne i onaj koji vas gleda. Mm -hmm. Što se tiče same improvizacije, koliko ste si je uopće dozvoljavali? Gledajte, improvizacija se desi. Ne, ja ju ne dozvolim. Ni, to mm -hmm. nije planirano. Improvizacija mm -hmm. nije planirana. Ona se dogodi. Prema tome, uvijek se ili manja, manja ili veća dogodi. Dogodi se nešto što apsolutno nismo... Nismo mogli predvidjeti. Bilo je takvih situacija. I onda se u toj situaciji, ako se dobro osmisli ono što trebate napraviti, onda ćete vi tu improvizaciju uh, savladati na način da to neće biti primijećeno. Da što, to samo vi znate. Mm -hmm. I teče dalje. Da, e, kad smo kod toga teče, vi teče ste tekli <laughs> kroz brojne rijeke i bujice. <laughs> yes. Niste jednom samo bili bačeni u rijeku. Mm. U rijeci ste praktički odrasli. Uh, vi ste nam došli... Ja bih rekla s juga, iz Hercegovine ste ja zapravo porijeklom došli ovaj, u zagreb Ne, ne porijeklom, rođeni. Rođeni ste zapravo, da. Znači, što znam reći djeci, ja sam 100 na hercegovka, a onda ste vi mješanci između onih ostalih postotaka. <laughs> 50% nosite mojst, a ovo drugo još je svaki da. po 10% nešto. Neretva vas i na neki način odgojila. Ja bih rekla nekakve temelje i korijene vam je Uh, jako dobre dala. I sami Neretva i kamen. I kamen. Koliko ste zahvalni toj neretvi i kamenu i danas, pogotovo iz ove perspektive kad pogledate unatrag svoj život i sve što ste napravili. Pa jako sam zahvalna. Znate, zapravo sam imala ovaj, jedno lijepo djetinstvo. Jedno lijepo djetinstvo. Mi smo 50. godine došli u Zagreb. Neću tu otužnu priču pričati uh -huh. šta, kako sam ja Zagreb doživjela preljepi grad, ali vlak dolazi u šest ujutro i magla jedna. Na sad uopće nema takvih magla kako je ta magla bila. Tako da je to meni sve bila magla i jedno otuđenje zapravo ovaj, i, i arhitektonski i, i ovaj, okolišno, krajobrazno, drug nešto. Tamo je vam je sloboda. Mi kad bi, kao djeca smo se igrali jedne godine uz neretvu jer smo o, krave čuvali mm. onda bi to bilo jedne godine uz neretvu a druge godine bilo na pašnjacima i sva, sve imalo svoju ljepotu a to uz neretvu je bilo divno pripneš kravu pa onda pobireš da ne kažem kradeš tuđe tikve po njivama doneseš kravi, a mi se kupamo uz neretu, pečemo kukuruze koje smo opet negdje ukrali i tako dalje tako da je to bilo jako zgodno i ovaj, nepromišljeno zapravo ali evo Niko se nije utopio. Svi smo se u to preprivavali. Neretu s jednog kraja na drugi. Sloboda. Jedna sloboda. Kasnije ste u Zagrebu bili u određenim okvirima, a zahvaljujući tim okvirima ste tu gdje jeste. I trebamo ih poštivati uvijek i držati se njih, jel' Ne, apsolutno. Okviri su i tamo postojali. To što se znalo što se smije, mm -hmm. što se ne smije. Mm -hmm. Je bila jedna ta sloboda igranja, nije mm -hmm. bilo opasnosti da ćete te gaziti auto ili pogaziti vlak ili da će ti se nešto neugodno desiti. Mm -hmm. Uvijek što sam ja znala reći djeci kad bih bi upozoravala, nije zato da se ja bojim da ćete vi nešto napraviti, nego se bojim, nego želim izbjeći da dođete u neugodnu situaciju. Mm -hmm. Ali niste imali straha tamo ne. i taj isti strah... Odnosno... Niti čak od zmija. Da, ih je, da. Ali to neimanje straha vam je kasnije pomoglo. Jer bili ste doslovno bačeni u određene situacije. Dakle, vi ste arhitekturu završili, krenuli raditi, uh, u tom smjeru se razvijati i onda ste doslovno bili bačeni, kad smo razgovarali malo prije, neformalno, prije samo početka snimanja, susreli ste se sa izrazom PR. <laughs> da. da, da. Ja sam jedan od prvih PR-ovaca u bivšoj Jugoslaviji. Ja. Gospođa Am Am Amalija Tomašević, mm -hmm. i ja i još jedna gospođa iz Trudbenika iz mm -hmm. Beograda. I ni manje ni više. Pioniri. <laughs> Pioniri bačeni u nepoznato. Međutim, sad se vraćamo na ovo što vi govorite. Koliko se treba čovjek pripremati u onom što radi istražiti do zadnjeg detalja. Vi ste taj, taj profil uh, čovjeka i u tome ste bili izvrsni. I ni manje ni više došao je poziv predsjednika. Vi ste došli na valjda, najviši mogući rang. Apsolutno. Ne valjda. U Apsolutno. Apsolutno. Na najviši ran. Dakle, taj poziv se ne odbija. Imalo koji ima uh, jednog odgoja i, mm -hmm. i, i ponašanja, poziv predsjednika ne odbija. Odradi ga koliko god on bio drag ili ne bio drag, mm -hmm. ali ga svakako se na poziv odazove. Što mi je to značilo u tom trenutku? Pa bila sam šokirana što da vam pravo kažem. I što će mi Zato što, dakle, što sam bila svjesna da je to jedna odgovornost za koju nisam znala da li sam spremna tom uh -huh. izazovu. Da li imam, naprosto sam znala da nemam dovoljno znanja za, za, uh -huh. za taj dio što me čeka. Ali osnovno je da nije sramota ne znati ali sramota je ne htjet doznat. Mm -hmm. Znači ako nešto doznate, ja svojim studentima sam stalno govorila. Ono što ne znate, pitajte, istražujte dok ne doznate. Nemojte stavljati pod tepih, kad ta će sačekat to neznanje. Mm -hmm. Istražite neznanje, znači moramo saznati. I to je, to je red radi disciplina. Mm -hmm. I svakodnevno učenje. Imam toliko literature, ja sam dala na fakultet jer oni su svi da, na internetima, na googlima itd. Ja sve kad to su pomagala, to ne može vam biti temelj i osnov znanja. Mm -hmm. Osnov znanja su knjige. Morate vi tu knjigu uzeti u ruke i, i listate stranice. Koliko ste toga pročitali? Pa jesam puno. Kad I dan danas. Pa mm -hmm. pazite, ja i dan danas idem se provjeriti. Mm -hmm. od sve te literature što imam. I onda sam ja to njima nosila u onoj torbi, u onom, onim kolicima za plac, znate. Mm -hmm. To sam sve nakrcala i nije to stalo sve. I onda bi to na, na katedru stavila. Da oni vide da sam ja to znanje od nekog, da ga nisam isisala iz, iz, iz lakta, mm -hmm. nego da, da imam izvor gdje sam neke stvari učila, učila ili potvrdila one uh -huh. koje sam znala. bitno uh -huh. je i potvrditi nešto što, što znaš. Može uh -huh. biti samo uvjeren pa onda misliš znaš, a zapravo ne znaš. Zapravo si šupalj jako. Jako ste voljeli svoj posao, volite i danas. Živjeli Kledajte. ste ga i živite. Kako ste uspjevali? To je posao bez radnog vremena. Nema, Nema ga. Kako ste uspjevali balansirati to? privatni život, odgoj dvoje djece. Znam da ste doslovno na radnom mjestu možda ni udar doživjeli. Da. Isto tako. Tako je. Kako? A to tako. Hmm. Tako, bačena u rijeku i rijeka me je nozila, a ja sam se, ja sam se snalazila kao u neretvi na tikvama kad sam plivala. Tako sam a se kako i odla... kad je bilo teško? Kome bi se pojadali? Kome je bio oslonat? Nisam se... Bila. Pa gledajte, ja sam uvijek imala bazu, a to su, to su roditelji, uvijek. Uh -huh. I sve uvijek, ako je bilo kakve nedoumice bilo, to sam sa njima znala ovaj, razgovarati o tome. Mm -hmm. znate. To je jedino ispravno što sam tako sam ja i, i svoju djecu odgajala. Ako nešto trebate nekome otvoriti srce, tu sam ja. Jer ako mislite da vam je to prijatelj ili prijateljica, oni će jedva čekati u nekom određenom, određenom trenutku da to prenesu dalje. A ja ne. To ostaje kod mene. I možda ću vam ja dati savjet koji vam neće pasati uhu, ali to će biti jedini iskreni od srca savjet. Ispravan. Pa zahvaljujući... Nekad slušaju, nekad ne slušaju šta da radim. <laughs> zahvaljujući tati... Moje je da kažem, <laughs> a njihovo je da prihvata ili ne. A zahvaljujući ocu ste zapravo i krenuli u ove sve vode. Pa jesam, da. Jer on je da. dao savjet da... Je, je. Kad mi je ponuđeno, on sam ja prvi put kad mi je sa, sa, sa arhitektonskog posla ponudio moj tadašnji uh, pokojni direktor mate čop uh -huh. veliki gospodarstvenik uh -huh. on je ovaj, njega je predsjednik tuđman htio za ministra gospodarstva onda se on zahvalio ovaj, i rekao da uh -huh. on ima viziju poduzeća i tako dalje stvarno je bio vizionar i kad je on to meni predložio ja sam ostala ono u šoku šta sad kak sad pr gdje? Uh -huh. <laughs> ali evo i onda sam rekla da ja ga lijepo molim da bi razmislila. Ne? Onda sam došla kući i tako sam svom ocu to rekla. On je meni rekao gdje ti mozak bi dan. će ti u životu, ali drugi put mi se to desilo sa gospodinom Šarinićem da se razmišljala o meni i da mi se ponudi posao. Ko će ti veri u životu ponuditi posao za koji on drži da, da ovaj, bi ti bila za to, ajmo reći, dobra, ne idealno. I momentalno vas je trijeznije s time? sutra sam pokucala i rekla sam, <laughs> iskreno sam mu rekla da ovaj, se ispričavam da sam uopće tako nešto tražila. Ali to je bila tolika suprotnost od posla koji sam tada obavljala da naprosto sam bila u određenom trenutku preiskrena, a nikad se ne smije biti nepromišljen preiskren. Nikad. Mora se promisliti pa onda, mm -hmm. onda ovaj, napravi drugačije. A, a recite mi, uh, Puno toga je iza vas. Da li uopće postoji nešto što volite izvojiti? Znam da znate reći dolazak Svetog Otca. Zato što je to bio jedan zahtjevan uh -huh. program. Jedan program koji... Uh -huh. s, s tim je sve počelo. Uh -huh. Jer ja sam zapravo 1994. kad je Sveti Otac prvi put dolazio, ja sam radila u industrogradnji. Uh -huh. Mario, Mario Mikolić se razbolio, završio u bolnici. Znači sami protokol je bio osakačen, najmo reći, sa čelnom uh -huh. osobom kako za takav jedan program mora biti šef protokola, onda je dr. Jakšić bio imenovan šefom protokola. Onda je cijela Hrvatska brujala o tome zar je Mario smijenjen i takve priče. Ne, ali je funkcija morala biti. I onda im je nedostajala jedna karika u lancu provedbe tog programa, a to je bilo ovaj, osiguranje djece iz 25 županija, po dvoje djece došlo, Znači od njihovog prihvaćanja ovdje, od smještaja, od odlaska prehrane njihovog boravka tu do odlaska na, na hipodrom i poslije hipodroma sigurno vraćanje ovaj, natrag na lokaciju. E, to je zapalo mene da bi ja to mogla odraditi. Primjera sam u tim i svaki dan sam išla gore u, u protokol i jer cijeli program moramo znati mm -hmm. Tako da u određenom trenutku, ako se ukaže potreba za još nekom karikom, da se mm -hmm, može uskočiti. Reagije. Tako je zapravo sve počelo s, s tim. Na, na, papa je otišao i onda su me zvali. Ne? Trebao vam je čovjek. Mm -hmm. Tako da, zato to ističem i nakon toga sam zapravo imala veliku sreću da kad drugi put Sveti Otac Papa dolazio, da sam bila ono u pravom programu, ajmo Aha. reći ovo, ovo je prateći dio programa, ali bilo je zgodno. Nedugo sam ja, nedugo mi se jedan tadašnji dječak uh -huh. iz te grupe javio. Ne znam da li je to bilo na ovim pripremama, pripremama za, za ovoj, predsjedanje 2020. Uh -huh. Ili je to nekakva druga. I onda bi se on javio. Jeli. Ja sam bio jedan od onih dječaka o kojima se vi volili brigu. Takve su mi situacije uvijek jako drage. Kako ne. Da. A koje situacije su vam možda bile najdraže za raditi? Ja vjerujem da vam je sve bilo drago raditi. Voljeli ste svoj posao, ali postoje li neke stvari koje su vam ipak bile možda onako veće uzbuđenje? Ne bih mogla. Vjerujte mi, osim, osim tih recimo događanja mm -hmm. koja su zaista vrlo zahtjevna. Inauguracije. Inauguracija. Ajmo prije inauguracija s predsjednika Tužmena. To nam je bio veliki šok. To je bio nama i emocionalni šok jer je umrla osoba, čelna osoba države i čelna osoba institucije mm -hmm. u kojoj smo radili. Ajmo reći šef naš. Mm -hmm. <laughs> Tako da i moraš sve skupa to prirediti. To je bio jedan vrlo zahtjevan posao isto. U tom, osim toga, tad sam ja rekla, tad, je, tad, tad sam potpuno ovaj, uh, mislim, narušila se zdravstveno jer mi smo zapravo znali šta će se desiti i i do, znali smo kad dobijemo poziv da uzmemo samo uh, ručnu ovaj, torbicu sa higijenskim potrepštinama jer da će to biti odlazak i povratak tek kad sve završi. Tako da smo mi uh, dve noći i dva dana bili i gore. I to non stop u programu. Znate, to su bile rijeke ljudi. Uh, Najprve da, da se to sve, sve skupa ovaj, priredi i... Koliko je to emotivno teško? Da, pa teško je. Zapravo tu nemaš puno vremena razmišljati ovaj, dok traje to emotivno. Najemotivniji trenutak je bio kad je ovaj, ljes bio iznašan iz ureda. Naravno, mi smo svi zaposlenici napravili taj jedan špalir i kad, kad je to odlazilo. To mi je bilo dosta emocionalno, ne meni, nego svima nama. Ne? Ovaj, jer je to sada jedna priča bila završena. I sada dolazi drugi dio, sami taj događaj e, pokopa. Ne? Gdje onda se u, odmah za, za čast to moraš zaboraviti i ovaj, ubaciti u drugu brzinu e, za, za sljedeći sadržaj tog istog programa. Mm -hmm. ja. e, nije vam rijetko zdravlje e, nastradalo i rekli ste mi jednom prilikom da, dobila sam možda nije, jer ako radiš posao emocijama i svim srcem i sto posto, onda je to izrazito stresno i mora se odraziti na zdravlje. Mora se. Mora se odraziti, pogotovo što je to recimo tek bio, ajmo reći, početak moga, to je bilo pet Ja sam četiri u deset mjesecu počela raditi. I to sam ovaj, ušla u takav žrvanj odmah da smo mi početak 12. mjeseca imali međunarodnu posjetu u čileu i Argentini. Mm. najzahtjevnije su zapravo destinacije tamo gdje imamo jako puno dijaspore. Tamo je još jako puno, puno tih zajednica naših. I vrlo zahtjevno. I još tak preko oceanski i tako dalje i, i s neba pa u rebra. Tako da sve to rezultat onda rezultiralo. Eto tako tim. Došao sam ujutro na posao, pila kavu i nisam gospođu Šunjić preko puta sebe vidjela. Ja njoj velim, pa ja vas ne vidim. Kako ne vidite? Pa ne vidim vas. Onda su brzo pozvali gospođu Anu uh, koja je ovaj, bila gore u redu predsjednika. I iz, ona inače radi u Merkuru i ovaj, izmjerila mi tlak i to je bio ogroman tlak. Veli, moramo vas hitnu pomoć. Ma kakvu hitnu pomoć? Kaj vama ne možemo gore zvat hitnu pomoć? Uglavnom su me odveli kod profesorice De Marini i tamo sam odmah ostala. <laughs> Jer kod moždanog vam zapravo, i srećom da sam imala taj ishemijski, ne mogu puno napraviti. znate. Mogu pratiti da ne bi ovaj, pratiti stanje i davati infuzije, davati vitamine i sve to što skupa treba. Naravno da je to velika pomoć. Ali uglavnom mir, ležanje i, i smanjenje stresa. Ne? A onda je dolazio ovaj, čelnik Indonezije i to opet mora dostrekati čelna osoba institucije. I ja sam jednostavno rekla nakon dva tjedna da ja moram otići na aerodrom to odraditi pa da ću se vratiti. <laughs> Otišla sam na aerodrom, ali se nisam vratila. Ali moram reći da sam stalno pod kontrolom i dan danas. Mm -hmm. Jer ako išta kontroliramo, da to kontroliram. Jer genetski sam predisponirana, recimo. Mm -hmm. Zato što je moja mama bila šlagirana pet godina i nepokretna. I tata četiri godine i tri mjeseca nakon deset godina. Mm -hmm. Tako da imam obiteljsku anamnezu. I to stvarno patim i kontroliram se. Da, ali svoj tempo ništa je smirili da pače. Vi jako puno ste Nema. i predavali i napisali knjige, kultura, ponašanja. Bon ton za svakog od nas. Da, Hmm? Pa reći ću vam, svi su očekivali da ću ja napraviti knjigu kad je, kad su reka, kad je to su rekli da je izišla knjiga. Ja nisam htjela promociju napraviti. E, naš koleđ je htjelo da se to napravi promocija. Sve kao ne treba meni promisliti će mi promocija. Mislim, samo ću sebi promociju. Ne, mi ćemo ti organizirati. Ma kakvi, ne dolazi uopće u obzir. I srećom da je došla onda ni <clears throat> godinu dana nakon toga i korona i sve skupa. Pripomoglo mi je. <laughs> ali se je bila jedna štaka. Očekivali su da će to biti memorare. Ima je. svašta finog za pričat. Ali ja to ne smijem kazati. Neću ikad kazati. To, te, to skos... nije ozbiljno očekivati. Memoare pisat ko što je ovaj prič, pisao veleposlani da ko ima gljivice na nogama i tako mislim. Kako vam rekla? Pa trebaš se sam sa sobom suočiti pred ogledalom i reći glupane sam to išao pisati. Još izreći, hajde nekako, ali napisat to je puno teže to je prestrašno. I onda sam zapravo ja vidjela, nisam toliko vidjela kroz posao tu recimo nekulturu ponašanja. Da se vidi, to se jako vidi. Nego kroz studente sam ja vidjela da bazično njima to nedostaje. Ne da to oni nisu naučili kod kuće. Naučili su, samo su zaboravili primjenjivati. I to im sam da mora osvijestiti. Jer ja sam rekla kao dijete, Em, sada su ti vrtići. Nekad nisu bili vrtići, ali su bile bake i dede koji su nas učili mm -hmm. i, i odgajali. Jer su roditelji radili. Mm -hmm. A sad te uči vrtić. Pa te onda uči škola. Prva četiri razreda imaš učiteljicu. To ti je mm -hmm. druga mama. Ta što usadi u tebe cijeli život pamtite. I vi sigurno isto puno toga pamtite od učiteljice. E, onda dođeš u zadnja četiri razreda. Hormoni radi, rade, pubertet nastupio. Sve što vredi, ne vredi. Sve hoćeš zatrt date, i ne smiješ ništa niti, niti ispravljati jer to te se doživljava kao neprijatelja. Tako da zapravo onda dođeš na studij, ne stigneš od ispita živjeti. I lijepo onda počneš raditi, onda zapravo možda, možda ustanoviš da si zapravo neke stvari, ne, da zapravo ti je mala koža, da se ne snalaziš u određenim situacijama i to je meni bio ovaj, naglasak da zapravo ja trebam napisati o kulturi ponašanja i malo prožetu i sa tim protokolarnim potrebama jer zapravo kultura ponašanja je jedna od odrednica u protokolu jedna od najbitnijih jer u toj kulturi ponašanja je i kako ćeš govoriti i kako ćeš se odijeniti i, i kako ćeš razgovarati sve je to unutra mm -hmm. pogotovo kultu, u, u kultura ponašanja u, u drugim zemljama i tako Znači, za sve se čovjek treba pripremiti. I zato sam ja napravila tu knjigu. Studenti su me potaknuli. Znači, ne bi nikad... I, i srećom slomila sam nogu na moru, na braču, išla gledati zmajevu pećinu jer mi je kće rekla pa ne bimo samo ovako, a idemo, moramo zmajevu pećinu i još je neka me htjela upustiti i uh -huh. ono voditi. I naravno nisam bila fizički pripremljena za tak nešto i kad smo se spuštali, kad smo se penjali to mi je bilo jako, jako teško i naporno. I onda kad smo se spuštali, išli smo okolno. Ne? Mm -hmm. Ja se kaj, hvala Bogu, pa tim serpentinama. I, I onda kako je sad... bio taj teren sa, sa sitnim kamenčićima, tako sam ja na jednom mjestu proklizala. Mm. I ja mojoj kćeri velim, vidiš ti što znači joga, kako sam se spretno dočekala. Nisam prava ni izgorila, ja se poskliznem i ne mogu se ustati. Na ona veli, daj se digni, pa to te malo mišić boli. A ja skočni sklop, slom yeah. totalno. I onda I to, pa to je bilo izvlačenje. Makćer je imala auto na, na, četiri, na četiri pogona. To se dakle, mm -hmm. ma nije moglo doći do mene. Vatrogasno vozilo me spuštalo dole dalje Uglavnom, završila je na firulama ovaj, na, na operaciji. I naravno, kad je vrak odnio ragu šalu, onda telefon prorade veze. Zovem, zovem ove dužnike koje sam zadužila za nekakvu situaciju. I uglavnom, mene sad kako dočekaju tamo iziđe sestra vani, a u onom predvori, u onoj čekaonici, valda 60 osoba sa 60 različitih jezika govore. I ona, ona pita gdje je ona intervencija sa braća. <laughs> Meni zemljo otvori se, možete si misliti ne smiješ se javiti od sramote. Jer svi su u nevolji. Da. I onda je moja kće rekla, ovaj, evo tu smo i tako i onda velim, onda sam imala slomljenu nogu i... i onda ste napisali knjigu i onda sam pisala zajedno sa jednom poznanicom knjigu ja sam režala diktirala njoj <skulling> i ona je to pisala i tako zapravo na neku ruku me i nagovorila na to mm -hmm. i danas smo zapravo brojni sretnici da uopće imamo takvu priliku na jednom mjestu vaše znanje imati sažeto na jednom mjestu, u jednom, uh, barem u jednom dijelu uh, ponašanja. Vi biste mogli, ja mislim, pisati enciklopedije, ali sretni smo i da to imamo. Gledajte, vada... ja se ne usudim pisati knjigu o protokolu, jer mi posto... postoji knjiga o protokolu, dvije knjige o protokolu mm -hmm. naše, koje je napisao dr. Mario Mikulić. Najprvo diplomatski protokol, nakon toga drugo izdanje, mm -hmm. prošireno diplomatski i poslovni protokol. I ja reći, to je nekakva biblija našeg protokola. Mm -hmm. I šta ću ja sad pisati knjigu od protokola kad mi imamo knjigu od protokola? Istina, Bog nema je kupit. Ali imaš u nacionalnoj biblioteknici. Mm -hmm. Ali imaš je na internetu. Košta 350, koštala je 350 kuna, koliko sad košta, ne znam. Pre tome imaš knjigu, imaš izvornik. Mm -hmm. I što ću ja sad raditi uh, separat tog izvornika? Idem raditi nešto, jer što, ja imam sve bontone, možda možda koje ja mislim sve, mm -hmm. koje sam vidjela da ima i čitala sam. I onda sam vidjela suprotnosti u tim ovaj, mm -hmm. pontonima i to sam išla istraživati. Tako da sam, jer, jer kultura ponašanja to su opće prihvaćena pravila ponašanja. To nisam ja izmislila. I ja to i počnem. I studentima i u knjizi pišem o toga. Imamo prve zapise pismene iz 2500. godine prije Krista. O, o Ptahotep, Bog Hotep. Bio je visoki dužnostnik na faraonskom dvoru, koji je u 100, prema literaturu, koji je u 110. godini života napisao 110 pravila kako da mu se sin ponašanja za sina, kako da se ponaša da bi uspio na faraonskom dvoru. To su pisani zapisi. I kad se to čita, onda to vidiš da zapravo je isto i danas. Mm -hmm. Sve isto. A na što ste danas najponosniji? Prenosite dan-danas znanje. Vremena su se promijenila. E, možete prvi reći svjedočimo da zaista kulture ponašanja manjka u novom modernom dobu pogotovo. A na što ste najponosniji? što ste vi uspjeli prenijeti mlađim generacijama? Pa te, da razmišljaju o tim osnovnim, osnovnim postavkama pristupnog mm -hmm. ponašanja za, na koje su zaboravili. Onda ja znam obično, kao i kad sam kod, kod, danas kod vas ušla, odmah u što kažem u rogove. <laughs> odmah smo dobili lekciju. Odmah. Jedan, dva, tri. I na početku ovog našeg razgovora ste napravili nešto za lekciju, ali nisam htjela reći. Poslije ću vam reći. <laughs> <Može, može, laughs> jer, jer kako vam rekla, Trebamo osvijestiti se, a u određenom trenutku se ne možemo osvijestiti nego, nego smo zapravo spontani mm -hmm. i u tom uh, srčanosti i spontanosti napravimo jedan previd. Pa dobro je to kad je to u jednoj normalnoj prijateljskoj komunikaciji, ali ako se to desli u poslovnoj komunikaciji, onda nije dobro. Mm -hmm. A pogotovo nije dobro ako ta osoba uoči da ste vi to napravili, onda vas može pročitati kao da ste nepristojna osoba. Zapravo niste, nego ste u određenom trenutku bili presrčani i i kako bih rekla, pomanjkanje, pomanjkanje znanja, pomanjkanje zapravo ponov, ponavljanja nečeg što znate. Ponavljanje gradiva. Da. Ali hvala vam. Sad ćete vi meni, čim gasimo kamere, reći i spriječati što ja to sam krivo napravila da pače. Niko to nije sigurno zapravo. Ali kao što ste rekli, uvijek trebamo i moramo ispravljati se i učiti jer zapravo trebamo biti svjesni da ne znamo. E, ništa. Odnosno da moramo još jako, jako, jako puno e, naučiti. Vi danas sebe trenirate na razne e, načine. E, kako se opuštate, Milada? Opuštanje dolazi samo po sebi Aha. u trenutku kad može doći. Recimo, ja nisam nikad ne pripremljena otišla na predavanje. Nikad. Aha. Kako pučka škola sam se predavala. Recimo, kad je umro naš dekan. Da. Pa rekao, kako ću ja sa tim studentima reći da je dekan umro i da mi zapravo trebamo Pripremiti jedan ispraćaj na, na Mirogoju. I onda sam ja taj dan, niko niš ne zna, uh -huh. nego sam taj dan ja govorila o ovaj o posljednjem ispraćaju uh -huh. kao predavanje, o žalovanju, o, o svemu tome što se u jednom, recimo, programu treba znati. I onda na koncu toga predavanja sam rekla evo sada ja vama trebam prenijeti ne nešto što je tužno, a to je da je umro naš dekan. I sve ovo što smo danas slušali kao gradivo ćemo trebati pripremiti na posljednjem ja. ispričaju. I nastoje muk. Jedan student je divo ruku, rekao, kolega, izvolite. Uvijek sam jako s njima ovaj, razgovarala na, na jednom odnosu pristojnost, pristojnom. On je rekao, profesorice, hvala vam lijepo što ste nam na tako obazrivi način približili da nam je dekan umro. Evo, student jedan. To je bila može biti druga godina ili što. Tako da nikad nije uzaludno, znate, mm -hmm. o nečem voditi računa kako ćete. Mislim da smo danas iz ovog razgovora mogli jako puno toga naučiti ako želimo kako ćemo. Na puno naših životnih razina. Možda nećemo završiti u diplomaciji ili protokolu, ali možemo u svom osobnom protokolu svakako i životu. Apsolutno. apsolutno. To sigurno. Uh, ono što moram svakako uh, spomenuti i konstatirati da ste prisutni svakdje, da ste prisutni na svim mrežama, da sve imate, da ste aktivni. Pitala sam vas kako se opuštate, ali ja mislim da se vi ne opuštate. Vi kad nešto vidite, javite se vi i u inbox i iskomentirate. Isto tako kao što ste s vrata automatski rekli. Isto tako što ne odbijate pozive da komentirate, da kažete. Rekli ste, to je vaša dužnost. Apsolutno mislim hmm? da da. Mislim da da. I vi to živite dan danas, to posto. Pa sigurno. Sigurno. Što ću drugo? <laughs> Što ću drugo moram? Kad mi se dovede u takvu situaciju, onda, onda, onda naprosto ne mogu prvo otići nepripremljena. Pripremim se. Mm -hmm. Vi kad se mi ponudili da dođem, nemojte se ljuti, ali ja za vaš podcast nisam čula. Nema jer vleze. Jer Zapravo, ali danas kad smo kad, kad pričam kod frizera, onda ova mlada, mlada frizerka veli, joj, ja to gledam, pa to je super. E to vidiš, ja rekao. A ja to nisam gledala nego kad me gospođa nazvala. Ja sam odmah išla u google -a to i vidjeti šta ja Onda ste mi nakon toga vi, vi poslali ovaj link na koji sam se uključila. Tako da ne mogu doći, a da ne vidim da. u šta ću, ću doći. Volim I... se uvijek prispremiti. Volim doći ranije da ja vidim prostor u kojem sam. Je. I još ot, otkriću vam jednu tajnu. Za sve razgovore koje ste vidjeli sa mnom uvijek sam tražila da mi kažu koje će biti prvo pitanje. Mene nište. Zato što sam vas proučila kroz vaše postove i što sam znala da je to jedan, jedan ovaj, ajmo reći, razgovor koji će više biti privatnog karaktera u oblacima u skavicu i vodu. I onda tu ne treba prvo, prvo pitanje. Ali kad, kad komentiram nešto ili da. kad vodim takav jedan razgovor, onda trebam znati prvo pitanje jer nakon prvog pitanja se ne, ne znam zaustaviti. <laughs> to mi je, A ja ću vam reći to... hvala vam na povjerenju, hvala vam na komplimentu i sad jedva čekam da čujem ovo što mi imate za reći. Kad se kamere ugasi, samo još jedna stvar, riječanka sam, imate morčiće na uši. Imam morčiće, ima i to mi je bila velike, velika želja imati morčiće od svih mogućih nakita koje imam. A sad se spremam napraviti, rekla sam napravit ću izložbu, ću sve unuke. Neka si odaberu šta ko hoće, Aha. jer hoću red. A ne kad ja umrem, da onda nastane ja ću ovo, ti ćeš ono. Red dok sam ja živa, to si odaberite šta će ko. Znate, red radi disciplina u svemu. Uvijek i do U početku, kraja. u rađanju i u ovaj, znate <laughs> kad je mene mama rađala u ovaj 43. To je bio rat. Tri dana me jedna rađala u tom strošcu Gdje su bile babice jadne, nisu iz žene te koje su to porađale. Nisu znale šta će od mene, skoro je ona umrla. I ja sam se uglavnom nakon tri dana, valjda sam na krivo išla, rodila i kažu plava ko čivit. Ja još dan-danas nisam doznala šta je čivit. Ali uglavnom bila sam modra, valjda. I misli su da neću preživjeti uopće. Ali to, to, to jednom drugom zgodom, uopće tako kako sam i dobila ime. Tata me noso od crkve do doma jer me nije htio veličasni krstiti na Milada. Jer, jer ime koje nije susretano, ne? Mm -hmm. I tako. Moja mama je se zarekla toj jednoj begovici koja je nas je u jednom tom naletu u ofenzivi spasila i udomila. Kako da ti se zahvalim? Onda ona je rekla, ne, ne, ona je rekla ako rodiš žensko djete, dadi je ime Milada jer njihova prijateljica Milada je poginula u ratu. Hoću. I rodila se ja nakon tri dana. <laughs> I tako sam ja Milada. Milada, da. hvala vam što vas imamo. Hvala što su vas Svima ali na najvišim instancama što vas i dan danas imaju i što vas naša država Hrvatska ima. Puno ne, vam hvala. Nema na čemu. Hvala vama što ste me pozvali da i ja doživim oblake. <laughs> <Je li laughs> što... bilo Jako lijepo i <laughs> I u oblacima je stvarno lijepo. Morala sam si malo priuštiti to <laughs> i ranije, a ne biti jako na zemlji. <laughs> Bio bi mi život ljepši. Hmm. Ali hvala vam u svakom slučaju. Tamo, tamo. Dragi moji, vjerujem da ste uživali jednako kao i ja, jednako kao i svi mi u studiju. Slušajte, vraćajte se, ponavljajte gradivo. a Ja ću vam vjerojatno otkriti što mi je gospođa Milada rekla što sam to pogriješila. Hvala vam puno, e, vidimo se, gledamo se, čujemo se za tjedan dana. Lijep pozdrav!